Neće omakije toga da sve dok se ne riješi naša. Samo ćemo poštravati više, pometat ćemo njima rad više. Zato što su neodgovorni, oni su osnivači nas. Oni su nosili, evo elektroprivreda, evo napisano od elektroprivrede dopis, evo ga. Evo ti, elektroprivreda, nije osnivač, niti vlasnik udjela u pravni subjekat 21. decembar, kao ni pravni sedmini istoga, tako da se u skladu sa zakonom, niti bavi aktima društva, ne može baviti rješavanje pitanja dalje sudbini navedenog pravnog subjekta, niti zaposlenika istoga. Dakle, kanton je vlasnik. Kanton je vlasnik, kanton je dužan da nas riješi. A kako će oni riješiti? Ne sjede gore, nek izađe ovdje među ljudi, ne kažu ljudima da se ne pate ovako. Ako je njemu pomoć 300 maraka, svi će mi ih skupiti, vratimo to 300 maraka. Mada nemaju, evo, ljudi nemaju zašto djecu primiti u školu. On se resekiraju o tem, on priča neke bezveze priče koje nisu proštale sporazumljavi.